imamo entomološku radionicu preprirodnja kukaca gdje će posjetitelji moći se upoznati kratko sa biologijom i ekologijom kukaca, znači kako ih prepoznati, da se ne zabune između mrava i pauka, kako ih loviti, kako raditi entomološke zbirke koje je zainteresiran i na kraju krajeva naravno prepririjati jednu jedinku koju će onda, ako žele, nakon toga moći odnijeti doma. Do ove radionice je došlo još davne 2016. 2017. godine nakon velike tematske izložbe 250 godina gimnazije gdje sam u suradnji sa muzejskim pedagozima došao na ideju da bi korisnici muzeja mogli prepririjati te kukce. U programu je projekcija 2 filma. Naime, cijelu večer smo nazvali Eko kino u Vrbaru parku, a gledamo filmove Who Cares i Izlazak zemlje. Who Cares se bavi temom socijalnog poduzetništva, a Izlazak zemlje priča cijelu priču o tome kako je nastala prva fotografija zemlje iz svemira. Ono što je bitno napomenuti je da ova večer se događa na inicijativu Ekopana u suradnji sa Kinoklubom Karlovac i okolišnim filmskim festivalom koji je ustupio prava za prikazivanje filma. I evo, nadam se da će se gledateljima filmovi svidjeti i da ćemo ponoviti ovakav program i na godinu kad ponovno budu ljetne, tople večeri za gledanje filmova.